dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ćemo da radimo lične i prisvojene zamjenice. Prisvojene zamjenice u turskom jeziku se kažu iyelik ekleri. Benim, moje. Kako ćemo znati koji nastavak stavljamo na riječ? U turskom jeziku, ako je zadnji vokal, pišemo samo me. Ali, ako je zadnji konsonant, a prijelodni vokal a ili e, pišemo e ili i pišemo in, o ili u pišemo e ili ü pišemo Kao na primjer ovdje örnek. Ev je kuća. Benim evim, moja kuća. Znači zadnji konsonant dodajemo im. Pratimo ovo. Im. Znači nije zadnji vokal, dodajemo im. Abim. Benim abim, moj brat, moj stariji brat. Zadnji je znači i, ako je zadnji dodajemo samo m. Arkadaš, prijatelj. Benim arkadašım, moj prijatelj. Benim arkadašım, zadnji je a. Benim arabam, araba, auto, moje auto. Zadnji vokal a, dodajemo samo m. Köy, selo. Benim köyüm, moje selo. Znači köyüm, dodajemo. Ütü, benim ütüm, moja pegla. Okul, škola. Benim okulum, moja škola. Benim kutum, moja kutija. Idemo dalje. Senin, tvoje. Ako je zadnji vokal, pišemo samo n slovo. Tvoje, ako je zadnji konsonant, a prijelodni vokal a ili e, pišemo n, e ili i pišemo in, o ili u pišemo e ili ü pišemo ün. Na primjer, örnek. Anahtar, ključ. Anahtarın, senin anahtarın, tvoj ključ. Oda, soba. Senin odan, tvoja soba. Ceket, jakna. Senin ceketin, tvoja jakna. Bahçe, bašća. Senin bahçen, tvoja bašća. Menü, menü. Senin menün, tvoj menü. Senin gözün, tvoje oko. Karpuz, lubenica. Senin karpuzun, tvoja lubenica. Senin kutu, kutun, tvoja kutija. Tri. Njegovo ili njeno. Ako riječ završava sa konsonantom, pišemo e, i, u, ü. Zavisi normalno od prijelodnih vokala. Ako riječ završava vokalom, onda pišemo s, si, su, su. Nastavke dodajemo za prisvojene zamjenice. Na primjer, adresa. Onun adresi, njegova ili njena adresa. Zadnje slovo s samo stavljamo i, jer je i, pišemo i, ako je zadnji vokal, onda si. Na primjer, Anne, onun annesi, njegova majka ili njena majka, zadnji vokal pišemo si. Arkadaš, prijatelj, onun arkadaşı, njegov prijatelj ili njen prijatelj. Znači zadnji je š, konsonant, pišemo e. Onun parası, njegova para, njegove pare, ili njene pare, onun parası, a zadnji vokal. Onun kutusu, njegova ili njena kutija, zadnji vokal, u kutusu, tuz, sol. Onun tuzu, njegova ili njena sol. Onun ödülü, njegova nagrada ili njena nagrada. Ütü, zadnji vokal, ütüsü, njegova ili njena pegla. Nastavljamo. Bizim, naše. Ako je zadnji konsonant u riječi, onda dodajemo ımız, imiz, umuz, ümüz, naravno pratimo ove vokale. A ako je zadnji vokal u riječi, pišemo samo mz, miz, muz, müz. Kao na primjer,
Kapı, vrata. Kapımız, naša vrata. Aj, mjesec. Ajımız, naš mjesec. Zadnji konsonant, ımız dodajemo. Zadnji vokal, mız dodajemo. Ev, kuća, naša kuća. Evimiz. Fare, miš. Faremiz, naš miš. Çöp, smeće. Çöpümüz, naše smeće. Ütü, pegla. Ütümüz, naša pegla. Kutu, kutija. Kutumuz, naša kutija. Telefon, telefon. Telefonumuz, naš telefon. Ako je zadnji konsonant, dodajemo ınız, iniz, unuz, önüz na osnovu ovih vokala. Ako je zadnji vokal, onda dodajemo samo nız, niz, nüz, nuz ve i. Ovdje sam zaboravio tačkice staviti. I. Nüz, nüz. Na primjer, örnek. Šal. Sizin šalınız, vaš šal. Šal, koju nas. Çanta. Çantanız, vaša torba. Çanta, çantanız, vaša torba. Fakülte, fakultet. Fakülteniz, vaš fakultet. Ev, kuća, eviniz, vaša kuća. Köprü, most, čuprija, što bi rekli. Köprü, köprünüz, vaš most. Köy, selo, sizin köyünüz, vaše selo. Sizin televizyonunuz. Sizin televizyonunuz, vaša televizija. Sizin kutunuz, vaša kutija. To su zadnji vokali ili predodnji vokal, a, e, o, u, krupni vokali, dodajemo lar. Ako su mehki vokali, e, i, ö, dodajemo leri. Bez obzira bio ili ne bio zadnji vokal. Na primjer, defter, sveska, defterleri, onların defterleri, njihove sveske. Elma, jabuka. Onların elmaları, njihove jabuke. Znači zadnji, bez obzira bio što da dođe. Duvar, zid. Onların duvarları, njihovi zidovi. Köy, selo, onların köyleri, njihova sela. Onların kutuları, njihove kutije. Onların köprüleri, njihovi mostovi. Onların köpekleri, njihovi psi, cukeš, kako već. Onların kapıları, njihova vrata. Onların defteri, njihove sveske, njihove jabuke, njihovi zidovi, njihova sela, njihove kutije, njihovi mostovi, njihovi psi, cuke i njihova vrata. Prisvojne zamjenice i lične zamjenice u turskom jeziku se ovako prave. Sretno sa turskim, svako dobro.